Bog, ja sam Stjepan, dolazim iz Skoplja, iz Makedonije, do predsjednik sam mladeži zajednice Hrvata u Republici Makedoniji. Mi ćemo ove godine sudjelovati na Hrvatskim svjetskim igrama. Trenutno se nalazimo u prostorima zajednice gdje se redovito skupljamo, a s nama su tu Nenad i Stjepan. Bog, ja sam Nenad Živković, predsjednik mladeži Hrvatskog svjetskog kongresa Makedonije i ujedno natjecatelj u stolnom tenisu na Hrvatskim svjetskih igara. Porekao sam iz Drniša i ujedno bit će mi izuzetna čast sudjelovati na Hrvatskim svjetskih igara u Zagrebu. Bog, ja sam Stefan i dio sam futsal momčadi zajednice Hrvata u Makedoniji s kojom ću ove godine biti na Hrvatskim svjetskim igara. Porijekla sam iz Zagreba, tako da mi je izuzetno drago što će ove godine Hrvatskim svjetskim igara će se održati u Zagrebu. Tako da se vidimo 21. srpnja u Zagrebu. Bog! Bog.